U Gračanici je i 2018. godina bila uspješna. Posebna pažnja je bila posvećena infrastrukturnim projektima, odnosno vodosnabdijevanju, obnovi lokalnih puteva i sanaciji velikih klizišta. I ova godina bila uspješna kad je u pitanju Gračanica, da smo i u ovoj godini realizovali dosta kapitalnih projekata. Nažalost, ima i jedan dio za koje su završene procedure, nisu realizovani. I ove godine su najvažniji bili projekti infrastrukture, prije svega puteva, vodosnabdijevanja, uređenja ili regulacije korita rijeke Spreče, koja nam pravi problem na ušću rijeke Sokolše, vodosnabdijevanja. Evo, drago mi da smo gotovo riješili pitanje naselja Soljanša sa pitkom vodom, proveli procedure za rješavanje još jednog naselja Bijeli Polja i Lohinje, tako da nam ostaje samo još u dvije mjesne zajednice kvalitetno rješavanje vode, prije svega Lukavica i Škahovica. Kad su u pitanju putevi, dosta je asfaltirana ulica u gradu, u mjesnim zajednicama puteva. Mi i dalje nastavljamo sa realizacijom tih projekata. Drago mi što smo uspjeli riješiti i dva najteža klizišta u dvije mjesne zajednice Stjepan Polju Jahići i Malešima Golači, projekat preko 150.000 maraka. Javna komunalna preduzeća te udruženja građana, naročito žena i mladih, su bila također uspješna. U društvenim djelatnostima, u komunalnim, napravili jedan veći iskorak. Oba komunalna preduzeća i vodovod i Komus su pozitivno poslovala, kvalitetne usluge, grad je uredniji, grad ima redovno snabdjevanje vode, tako da u tom segmentu nismo imali nikakvih problema. Posebno mi je drago što je, da tako kažem, ekspanzija ili veća aktivnost nevladnog sektora, posebno udruženja žena, udruženja mladi, tako da i u tom segmentu imamo jedan iskorak. Moram reći da je administracija sigurno na višem nivou kad su u pitanju usluge, kad je u pitanju osavremenjavanje, kad je u pitanju pružanja usluga kao servis građana. Neizbježno je spomenuti sajam Gračanički, koji je također dobro organizovan. Evo, sljedeće godine ulazimo u 10. jubilarni, dva bazara, sajam dječjeg poduzetništva i ono što je također bitno, daleko više kulturni sadržaj na području ove općine. Gračanica i u 2019. godinu ulazi sa razvojnim očekivanjima. Mi nastavljamo sa ovim projektima i evo, možda i prilika da je na ovaj način uputimo čestitku građanima Gračanice, ali i svim građanima Bosne i Hercegovine, nadajući se i učinit ćemo sve da sljedeća godina bude uspješnija. Nadamo se da će i na nivou države biti uspješnija, da ćemo napraviti ili stvoriti preduslove da što manji broj mladi odlazi iz ove zemlje. Drago mi je što je privreda Gračanske općine postigla značajne rezultate, raste broj zaposleni, opada broj nezaposlenosti, prihod je porastao, dobit je veća u odnosu na raniji period, što kaže da ima perspektive u ovoj državi. Gračanica ispraća još jednu tešku, ali uspješnu godinu i uvijek ima velike planove za narednu.